U prvom redu želim ovdje da pozdravim obitelji poginulih roditelja poginulih pripadnika 9. bojne HOS-a, kao i svih branitelja koji su dali živote za nezavisnu državu Hrvatsku. Pozdravljam isto tako moje suborce, vitezove, ovi koji su dali i dijelili tijela, one koji su živi, koji su bili u iznimnim, velikim i zahtjevnim akcijama za vrijeme Domovinskog rata. Isto tako pozdravljam sve uzvanike i sve pripadnike iz drugih postrojba koji isto tako su bili rame uz rame s nama, koji smo mi kao pobjednička vojska izvojevali nezavisnu državu Hrvatsku, u kojoj mi živimo, u kojoj blagujemo i u koju ćemo najvjerojatnije, nadam se, izgraditi nakup kako su naši pradjedovi, djedovi, očevi htjeli, a i mi sami, da opravdamo sve one koji su dali krv i tijela za našu domovinu. Još na kraju želim vama svima večere da se ovdje lijepo sprovedete, da blagujemo skupa, da obilježimo ovaj dan kako treba, da se poklonimo i da se sjetimo naših najmilijih, onih koji su dali ono najmilije u svome životu za domovinu Hrvatsku. Na kraju lijepo vas pozdravljam, ugodno se osjećajte i sa starim hrvatskim pozdravom da vas pozdravim. Za dom! Sredi! Za dom! Sredi! Za dom! Sredi! Bog vas blagoslovio!